Mokošani i dalje vode bitku s javnim gradskim prijevoznikom Libertas. Već više od godinu dana apeliraju na činjenicu da postojeće autobusne linije ne odgovaraju njihovim potrebama, a sada u srcu sezone linija je, kažu, na kapaljku. Kad se produžilo radno vrijeme restorana do ponoća, čak je autobus 1A koji je bio zadnji u ponoćaj 15 prešao na ponoćaj 35. Dakle, mi između 11 i 15 i ponoćaj 35 imamo uru i 20 umorni, oznojni i nervozni čekat autobus. Objašnjava kako za odraditi 8-satnu smjenu mora izgubiti i do 13 sati i to upravo zbog čekanja autobusa. Tu nas bude milion apilama i taj autobus je praktički pun čovjek na čovjeku u startu. Dakle, na Tomiju gdje se priljevaju radnici iz Babina Kuka na domu zdravlja, puno ljudi ostane na stanicama, primorani su uzima taksije, što nije ni toliki problem koliko je problem da se na Jadranu mjere pooštravaju jer kriza bukti korona, a mi se lijepimo jedni za druge i skupljamo sokove naših turista tjelesne, eto. Poručuje da su stanovnici Mokošice, ali i cijelog grada, frustrirani i iscrpljeni od ponavljanja jedne te iste stvari, a da bezuspješna rasprava s Libertasom traje već više od godinu dana. Ja sam se pokušala obratiti u nekoliko navrata upravi Libertasa, pokušala sam se žaliti na informacije ili pritužbe, ne znam kako se zovu, gospodin Grljević mi se samo na prvi mail očitovao gdje je napisao da je kriza u svijetu opće poznata i da pričekamo i da se strpimo. Odgovori iz Libertasa u najmanju su ruku, kako kažu, omalovažavajući, jer pozivaju građane na strpljenje, dok oni svoj autobusni pokaz objašnjavaju uredno plaćaju svaki mjesec. Čemu onda nabavka ove godine ako se mi nemamo s čim voziti? Ako nemaju za gorivo, čemu će im autobusi ležati u garažama? Evo, to me baš zanima. A gradsko vijeće bi već sutra trebalo donijeti odluku o davanju suglasnosti za nabavu 3 gradska niskopodna zglobna autobusa, pa se Mokošani pitaju znači li to i konačni povratak ili pojačanje autobusnih linija.